I dok ne znamo šta nas čeka u susljednom trenutku, dok ne znamo da li će uopće svanuti sutrašnji dan i da li ćemo u njemu živjeti, dotle nam ostaje jedna sigurnost, a to je postoji nešto i netko u čemu smo neprestano prisutni. Ima netko ko nas neprestano nosi. Ima netko ko nas neprestano čeka. Ima netko na čijem smo dlanu. Ima netko kome smo miljenici i dragocjeni. Ima netko ko je stvorio ovaj svijet i nas u njemu i koji nas promatra sa znatiželjom, ljubavlju i s velikim miljem. Ima netko ko nikad ne može prestati biti. Filozofi ga nazivaju bitak, apsolutno postojanje. Religiozni ljudi, religiozni predstavnici i znanstvenici nazivaju ga Bogom. U kršćanstvu ga nazivamo Otac, Sin i Duh Sveti, svemogući stvoritelj i svemogući otkupitelj. Dok nam se čini, dakle, kao da ništa ne znamo što će biti, ostaje nam jedna sigurnost da postoji netko koji je apsolutno dobar. Da je stvoritelj svijeta, koji je bitak, koji je osoba, koji je otac tvoj. Da on ne može nikada zlo tebi načiniti. To ne može, jer je bitak. Jer su njegovi transcendentali samo dobrota i ljubav, istina i ljepota. On apsolutno ne može biti zao. On te apsolutno ne može uništiti, ne može ti dati da patiš. On te ne može mučiti, ne. Taj apsolutni bitak je samo dobar i on može samo jedno čeznuti, da te vidi kako rasteš iz sreće u sreću, iz zdravlja u zdravlje, iz uspjeha u uspjeh. Kako zapravo umjesto gubitaka ti dobivaš? Heroji ne plaču, kaže Škoro. I kad gube, oni pobjeđuju. Svemogući stvoritelj te vodi samo u dobro. I prema tome kad se pitam što će biti sutra, a što preksutra, kad se pitam što će mi donijeti sutrašnji dan, da li ću živjeti još 100 godina ili samo 20 ili samo 5, stvari su sporedne. Bitno je samo da sam u njemu, u bitku, u dobroti. I u meni može rasti samo nestrahovita znatiželja. Što će sad biti dobro? A sad će biti još bolje. A sada još dragocjenije. Prema tome, dakle, naš čitav život je realan i normalan i zdrav. Samo kad smo sigurni, ma što god se sutra ili preko sutra dogodilo, bit će samo dobro. Ma što god došlo za godinu, dvije ili tri, bit će sigurno dobro. Ma bio ja bolestan ili zdrav, ma umro ja ili oživio, znam samo jedno, bit će uvijek bolje, uvijek savršenije, uvijek ljepše. Bit će samo dobro. To je jednostavno temeljno pravilo života. Nema drugog pravila. Sve ovo što nam se događa, negativno i zlo, to je nešto što nam se događa zapravo samo na razini materije. I tjera nas u strah. Na razini ograničenih bića i tjera nas u strah. Ali mi smo kao bića u bitku. I taj bitak je nepromjenjiv. Taj bitak je neograničen. Taj bitak se ne mijenja. On je uvijek samo dobar. I prema tome, dok vjeruješ u dobro, i dok misliš dobro, i dok činiš dobro, i dok prihvaćaš dobro u životu, ti ne možeš promašiti dobro i ti ne možeš stradati. Samo ti može biti dobro. Zamisli kako možeš brzo, svestrano ozdraviti od svojih strahova, od svojih tjeskoba, od depresije. Kako brzo možeš ozdraviti od svega onoga što te razdire, muči i boli. Razmisli samo o ovome što si čuo i vidjet ćeš da ćeš postati za 3 metra bolji, zdraviji i sretniji čovjek.
U našem životu se neprestano izmjenjuje dan i noć. To znači, dan i noć je nešto izvan nas. Dan i noć su prostor i vrijeme koje nas zanimljivo uvijek vode naprijed. I dan možemo zamisliti kao nekakav kao neku čudesnu vožnju na sunčanim proplancima. A noć je kao tunel kroz koji prolazimo do sljedećeg sunca i proplanka. Dan je prostor u kojem vidimo stvari oko sebe, spoznajemo, u kojem neprestano nešto radimo, činimo, mijenjamo, u kojem susrećemo ljude i gdje smo aktivni. Noć je međutim nešto gdje smo pasivni. Mi prelazimo u san. Mi nismo, dakle, kognitivno svjesni sami sebe. Mi ne radimo tada, ne stvaramo, ne jedemo, ne pijemo, ne oblačimo se, ne hodamo, ne činimo ništa novo. Neka čudesna izmjena, dakle, aktivnog i pasivnog života. Ali ako bolje pogledamo, onda nam je jasno da se u snu događaju snovi i da su snovi ništa drugo nego upravo uzimanje onoga što smo u danu prepoznali, što smo spoznali. I to je način kako se to pokušava preparirati, stvoriti o tome pravu sliku i smjestiti je u arhive naše duše. Drugim riječima, noć nije pasivna, nego je noć vrijeme kad je naša psihofizička dimenzija, tako reći, pasivna. Kad je naša svijest je nekako pasivna, a naša duhovna duša dalje razrađuje sve podatke, analizira i sintetizira, pohranjuje i čini nas bogatima. Zato dok se uvečer osjećamo umornima i drijema nam se, to znači da smo napunili, cijeli dan smo napunili novim događajima, novim zanimljivim iznenađenjima. Dok smo sve to napunili, dakle, novim stvarima, tako reći, u svojoj duši, u tijelu, nosimo kao neke pune vreće i pune košare sa sobom i umorni smo. I tada ostavimo pred pragom sna i noći sve te košare pune, a onda se ujutro osjetimo odmorni. Osjetimo da smo lagani, da nam intelekt neizmjerno radi, da nam daje nove podatke, nove vizije života, da nas upućuje na nove odluke, na novo stvaralaštvo. Prema tome, dakle, noć je povjeravanje svega onoga što si spoznao nekome u tebi ili možda čak stvoritelju svijeta koji te drži, koji od toga načini do tvoje veličanstveno bogatstvo od kojega ti onda živiš sljedeći dan. Dan i noć, dakle, nisu mrtva priroda. Dan i noć, dakle, nisu nešto aktivno i pasivno, nego su dvije različite aktivnosti. Dan i noć jesu čežnja da se napuniš uvijek se više i više bitkom i postojanjem i ljepotom. I zato dok na večer doneseš sve svoje podatke i dojmove, spoznaje koje si u danu doživio, u noći se one slijevaju u tebe i postaju ti, novo bogatstvo tebe. I onda se ujutro osjetiš da si ponovno prazan, tvoje su košare prazne, tvoje vreće prazne. Treba prvo napuniti, imaš osjećaj, idem u dan, da ih napunim. I opet unesem u sebe i postanem još bogatiji. Pitali su me često puta ljudi, da li bi želio biti mlad, vratiti se u mladost? Uvijek sam govorio, ne, nikada.
bogatstvo s kojim se punio moj život svaki dan i svake noći. To je nešto neizrecivo. I to je nešto zbog čega ne bih htio biti mlad. Čini mi se, mladost je prazna. Čak, grubo rečeno, glupa, naivna. Dok je starost puna iskustva, mudrosti, spoznaja, doživljaja, ljepote i sadržaja. Kako sitnice u danu imaju veliku mudrost u sebi.